To su bili naši dragi prijatelji iz Zadra. Vjerujem da će opet doći u Pag da im se svidjelo. Molim još jedan veliki pljesak. A tisućljetnu pjesmu ovdje pjeva i vjetar. Pjevaju ptice, zvuci ovaca u polju i vesala na moru. Ma sve sami zborovi. Pjeva zapravo sve što treperi u ovoj vječnoj igri svjetlosti i pjesme. Zvuci pjesme povezuju generacije, podsjećajući nas na vječne ljudske vrijednosti. A te vrijednosti zapravo su najviše u vjeri. Ovdje se vjernici okupljaju već stoljećima, moleći zaštitu i blagoslove. A to činimo i mi večeras pjesmom, kao našom večernjom molitvom. Zahvala svoj nebeskoj vojsci, evo što nas je ponovno ovdje okupila u starome gradu. Ovime najavljujem naše sljedeće goste, zapravo nisu, ajmo reći, više ni gošća, nego domaća klapa koja nam dolazi iz Novalje, a to je klapa Muštra, koja evo baš nedavno, klapa Muštre, koje su nedavno održale svoj prvi samostalni koncert. I evo, čujem da je bilo jako lijepo. Pa jedan veliki pljesak za to, jer nije to baš lako tako puno pjesama uvježbati. Evo, jedan dio repertoara sa tog koncerta, one nam donose i večeras ovdje u Stari grad. Njihova voditeljica je naša Sanja Buljanović, a pjevaju vam Budila majka Ivana i Rusulica.